Danas smo na bazenu za skokove u vodu gdje se održava treće prvenstvo, otvoreno prvenstvo Hrvatske u skokovima u vodu. Ima 110 natjecatelja, ima ih iz 7 država plus Hrvatska, znači zato je otvoreno prvenstvo i koje je počelo jučer, ali danas je onaj glavni takmičarski dan, iako su iz našeg kluba jučer postigli dobre rezultate. Naša takmičarka Dolores Šuša je osvojila zlatnu medalju sa skokom sa daske, a i u sinkro, znači sa svojom kolegicom, je osvojila brončanu medalju. I dečki su isto također su dobri. Nadam se da će i danas osvojiti neku od medalja. S time da, evo, 13 je stranih klubova i 7 je naših klubova. Tako da ima, evo, 110 toro djece, kao što sam već rekla. Osim ovog događanja ovdje na ovom bazenu, 22.6. je proglašen od strane Lena danom vodenih sportova. Tako da će se sva događanja na ovim bazenima biti sutra, znači sutra 22.6. gdje će biti i vaterpolo utakmice i sinkro plivanje, bit će isto tako u moru plivanje i za građanstvo. Tako da sve što se tiče vodenih sportova bit će ovih dana ovdje. Pa koliko ja znam, na ovih 5 bazena koji su ovdje od 6 ujutro do 11 na večer stalno se nešto događa i stalno je puno. Em što se tiče sportaša, isto tako za građanstvo što je otvoreno u određenim terminima. Ovo je 14. Primorje Sinkro Kup koji organiziramo naš klub, klub sinkroniziranog plivanja Primorje Aquamaris. Iza mojih leđa započinje današnje popodnevno natjecanje. Popodne imamo timove u juniorskoj kategoriji, kombinacije u mlađoj juniorskoj. Već smo započeli s natjecanjem jutros sa solima, a jučer sa figurama. Imamo otprilike 100 plivačica, 11 klubova, neke su i reprezentacije i tako. Svake godine je malo drugačija konkurencija. Ove godine imamo jednu srednju konkurenciju u kojoj se možemo i mi naći. Naš solo juniorski je jutros osvojio treće mjesto, tako da mislim da je to dosta dobro. I tako, vidjet ćemo sada popodne što će biti. Uglavnom, nadamo se još medalja. Posebno nas veseli ponovno vidjeti ekipe iz Engleske, Austrije, Mađarske, Češke, Švedske, Srbije, ali hrvatske klubove iz Zagreba, Hrvatski akademski klub sinkroniziranog plivanja Mladost i Zagrebački sinkro klub. I ove će godine na natjecanju nastupiti 100 plivačica u juniorskoj i mlađoj juniorskoj kategoriji, a njihove nastupe ocjenjivat će međunarodni suci. Drago da vas mogu pozdraviti u ime grada Rijeke i moje osobno ime. Naravno, zaželim vam dobrodošlicu u Rijeku, dobrodošlicu na naše bazene. Eto, 14. puta organizira se Primorje Sinkro Kup i vjerujem da svi oni koji su već do sada sudjelovali na njemu nose dobre uspomene.